Prošlotjedni sukob vodatelja i T-Coma oko prava na upotrebu DTK mreže se nastavlja. T-Comovi djelatnici ovaj su put automobilima zaustavili postavljanje optičkih kablova za vodatel. Izvučene vodatelove optičke kablove izvođači radova te tvrtke htjeli su ponovo postaviti i kažu ponovo nisu uspjeli. Mi kao izvođači za vodatel Net projekt firma došli smo provlačiti kablove i gospoda iz T-Coma, kao što vidite, su stali sa svojim autima na šahte i u međuvremenu s jednog prijatelja tu malo su ga udarili u nogu, ali hvala Bogu prošlo je bez ikakvih problema. I ja bih samo volio da znati ko je odgovoran tak za to, zašto se ovako, evo vidite kako se gospoda postavila i to sve, ni policija ih ne može maknuti, ni niko ništa. Ne mogu vam ništa reći. Ne trebam vam ništa reći. Evo vidimo da su tu nekakve blokade napravljene s autima, napravljene od strane T-Coma. Ali nisam vlašten na bilo kaj veli. Djelatnici T-Coma su, kako kažu, prema nalogu došli na teren i zaustavili radove automobilskom blokadom. Na teren je izašla i policija kojom je ispisala kazne za nepropisno parkiranje. Službenu izjavu nismo uspjeli dobiti od direktora regionalnog odjela T-Coma Miljenka Topličanca, jer za to, kaže, postoji služba u Zagrebu. Na naše pitanje čija je DTK mreža, rekao nam je da nisu dobili rješenje da mreža nije njihova. Kako neslužbeno doznajemo, Općinski sud u Varaždinu izdao je privremeno rješenje o zabrani polaganja kablova do rješenja pitanja vlasništva, a sadašnji korisnik je T-Com.